mnogi su naivni, pa i dobronamjerni ljudi, nasjeli na pripovijest o velikoj političkoj transformaciji Zorana Milanovića. Imponiralo je desnome dijelu spektra kad se obračunavao s određenim ikonama i nedodirljivim veličinama na lijevom spektru. Milanović vjerojatno od svih lijevih političara ima najviše nacionalnog osjećaja, barem na trenutke. No to ne govori u prilog njemu, nego govori o otužnom stanju na ljevici koja i dalje inspiriraju titoistički, ali i globalistički uzori. No kao što ona snaha iz šume Striborove pokaže zmijski jezik kad vidi svračiće, tako i Milanović na ključnim nacionalno-identitetskim pitanjima otkrije svoje stare pozicije. Učinio je to i kad je u razgovoru za RTL televiziju nedavno pokušao objasniti svoju takozvanu Treću republiku. Na pitanje što bi značila uspostava Treće republike, on je odgovorio: u sadržaju to je Treća demokratska republika. Imali smo i Banovinu Hrvatsku i republiku nakon 45. Milanović je ovdje demonstrirao ne samo elementarno nepoznavanje historiografskih fakata, nego i svoje suspektne namjere. Banovina Hrvatska nije predstavljala nikakvu republiku. Radilo se o ustavno-pravnom provizoriju koji je formiran pred početak Drugog svjetskog rata s jednim ciljem spašavanja monarhističke Jugoslavije. Valjalo je namiriti hrvatske interese kako bi se očuvala tada ozbiljno uzdrmana jugoslavenska država. Srbi nisu priznavali ni takvu hrvatsku autonomiju unutar Jugoslavije. Režim koji je vladao u Banovini Hrvatskoj političke protivnike trpao u zatvore, a u Matici Hrvatskoj uveden je komesarijat. Što tek reći o tome što Milanović kao drugu republiku, za njega očito isto demokratsku, navodi komunističku Jugoslaviju. Radilo se o nedemokratskom i totalitarnom režimu i o državnoj tvorevini koja je predstavljala negaciju hrvatskih interesa. Negacija demokracije i negacija hrvatstva očito je i dalje uzor onima kojima je masovni ubojica Josip Broz Tito ispred blaženog Alojzija Stepinca. Najgore od svega je to što Milanović baš nigdje ne navodi demokratsku hrvatsku državu uspostavljenu 1990. odnosno 1991. godine. Od svega nabranog jedino je ona demokratska i hrvatska, no Milanović ignorira njezino postojanje iako je formalno njezin predsjednik. Kao demokratska zemlja, ona je negacija totalitarizma iz vremena Jugoslavije, a nastala je protivno težnjama i onim međunarodnim za očuvanjem Jugoslavije. Izborena je krvavo u Domovinskom ratu u kojemu je poginulo više od 20.000 ljudi. Koga Milanović, koje to vojnike i postrojbe odlikuje ako negira postojanje moderne hrvatske države? Ili Milanović, kao i sva ona svita titoista i jugofila, smatra da je Tito 45. stvorio hrvatsku državu? Isti onaj Tito koji je rekao da će prije Sava potići uzvodno, nego će Hrvati dobiti svoju državu. U nastavku razgovora Milanović dodaje da je Treća republika oslobađanje institucija smjenama ljudi koji su došli politički. Treća republika je hrvatska, a ne briselska vanjska politika na koju nikad nemamo prigovora, rekao je. I ovdje su uzori u 45. I tad su se ljudi ne samo smjenjivali, nego i lišavali života. Nakon 3. januarskog termidora 2000. godine ponovno smjene i čistke. Umjesto da je provedena 90. lustracija komunističkih kadrova, oni nakon povratka na vlast, predvođeni Ivicom Račanom i Stjepanom Mesićom, provode smjenu državotvornih kadrova iz vremena 90. a sve pod krinkom takozvane detuđmanizacije. Isti je revanšizam postao i 2011. kad je Milanović postao predsjednik najgore vlade u modernoj Hrvatskoj. Crveni jednostavno ne mogu bez smjena, čistki i obračuna. Ako se nemaju s kim drugim obračunavati, započinju međusobne obračune, kao njihov uzor Tito, koji je u Moskvi prije rata, kao agent Kominterne, dao prokazati i likvidirati oko 800 jugoslavenskih socijalista. Naime, njima može imponirati kad Milanović govori da će Treća republika biti hrvatska, a ne briselska vanjska politika. Može imponirati to kad govori protiv stvaranja europske superdržave. To jesu pozicije koje treba pozdraviti, no treba se ipak prisjetiti što se događa kad ljevica dođe na vlast. Hrvatska u svim pravcima skreće prema Balkanu i području bivše Jugoslavije, što je potpuno u skladu s Milanovićom izjavom o tome da je inicijativa Triju mora kompleksaška parada. Narkomanska ovisnost regijom i takozvanim regionom temeljna je odlika ljevice u Hrvatskoj koja prezire ikakvu mogućnost hrvatskog pozicioniranja u srednjoj Europi. Što šta toga u današnjoj Hrvatskoj nije kako treba posloženo. Ovo je i dalje nedovršena Hrvatska.
No hrvatski okvir je tu. Ne treba ga rušiti, nego ga treba popuniti hrvatskim sadržajem. Rušilačkim politikama, kako se ponovno najavljuju iz tabora Milanovića i Ljevice, treba se zahvaliti na izborima 17. travnja. Takve politike su destruktivne i ne zaslužuju potporu. Ne zaslužuju, međutim, potporu ni one politike kojima ništa ne znači hrvatska granica i sigurnost Republike Hrvatske. Predviđalo se da će tema migracija biti jedna od ključnih u aktualnoj predizbornoj kampanji. Najava Milanovićeve kandidature i medijsko guranje dva suprotstavljena bloka prema onoj mi ili oni, tu je temu stavilo u drugi plan. A ne bi trebalo tako biti. Riječ je o ključnom pitanju koje se tiče hrvatske i europske sigurnosti, budućnosti i identiteta. U Hrvatskoj je prošle godine ušlo čak 68.500 ilegalnih migranata. Hrvatska je policija godinama vrlo dobro čuvala hrvatsku granicu. No očito su vladajuće strukture, nakon pritisaka koje kakvih ljudsko-pravaških udruga, odlučile tu granicu učiniti propusnijom. Mnogi od tih ilegalnih migranata nemaju dokumente. Nitko ne zna odakle dolaze, ni koje su njihove prave namjere. Opravdano se može sumnjati da među njima ima i infiltriranih terorista. I u takozvanim mainstream medijima bilo je govora o tajnim transportima ilegalnih migranata iz Švicarske natrag u Hrvatsku. To su oni koji su najprije registrirani u Hrvatskoj. Je li u hrvatskom interesu da postanemo takozvani hotspot, to jest parkiralište za ilegalne migrante? Osim ilegalnih migranata, to je pitanje strane radne snage. Već prošle godine u Hrvatskoj je bilo oko 200.000 stranih radnika, a procjene govore da će to do 2030. taj broj narasti na pola milijuna. Toliko su Hrvata SDP-ove i HDZ-ove politike istjerali iz Hrvatske u posljednjih 12 godina. Procesi koji su u većim europskim zemljama trajali desetljećima, u Hrvatskoj se događaju gotovo preko noći i prijete promjenom identiteta hrvatske države. Često se opravdano govori o sigurnosnom problemu ilegalnih migranata. Na njihov je broj u EU na godišnjoj razini 10 puta manji od izdanih radnih dozvola. Zamjena stanovništva zapravo se dominantno provodi pod krinkom nedostatka radne snage. Često se u perspektivi pokaže da osim vrijednih radnika koji zasluže svoje plaće, imamo i one kojima je jedini cilj iskorištavanje europske socijalne mreže. Države poput Velike Britanije zato sada, suočene s velikim problemima navale migranata, predlažu propisivanje minimalnog iznosa koji se godišnje mora zaraditi ako se želi ostati u zemlji. Brojni dijelovi Europe već danas sliče na Bliski istok i Sjevernu Afriku. U Francuskoj postoji gotovo 800 no-go zona, to jest šerijatskih geta u kojima ne vrijedi francuski pravni sustav i koja u identitetskom smislu više nisu francuska. Jasno je da se iz tih mjesta mogu planirati teroristički napadi diljem Europe. Migracije su rasturile švedsku sigurnost, gdje svakodnevno svjedočimo obračunima migrantskih bandi, do te mjere da vojska, čak, a ne samo policija, mora izlaziti na ulice. Slični procesi zahvaćaju i zemlje poput Njemačke, Italije, Austrije i Španjolske. U mnogim od ovih zemalja domicilno stanovništvo će kroz idućih 30 do 50 godina postati manjinsko pod uvjetom da se nastave sadašnji demografski trendovi. Afrika će do kraja stoljeća narasti s 1 na 4 milijarde, a istraživanja pokazuju da oko 50% mladih odande želi iseliti. Sredozemno more bit će mala bara za toliki broj ljudi ako se nastave do sadašnje sulude politike. S jedne strane, Europa demografski rasturena guranjem protuprirodnih i proturazumskih ideologija kao što su dženderizam, abortizam i zeleni fundamentalizam, a s druge se strane migranti vide kao supstitut nedostatka stanovništva. Europska komisija za demografiju i demokraciju na čelu sa Dubravkom Šuicom, ali i bivši predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker, otvoreno su se založili za uvoz ljudi iz Afrike kako bi se riješili demografski problemi. Ne pada njima na pamet zapitati se zašto Europljani ne žele imati djecu i kako riješiti taj problem. Umjesto kulture života, njima su LGBT vrijednosti i abortizam temeljne vrijednosti Europske unije. Hrvatska se treba okrenuti povratku svojih ljudi iz inozemstva. Ne samo onih iseljenih u posljednjih 10 i više godina, nego i onima u Južnoj Americi. Pristajanje uz agendu supstitucije stanovništva i Hrvatsku vodi u slijepu ulicu iz koje više nema povratka.